Nekada davno čuda su se uistinu događala. Jedinstvene čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale, mjesta gdje su svi likovi iz bajki doista živjeli. Abrakadabra, Simsala Grim. Ha ha ha! Ha! Jeste li spremni za novu pustolovinu? Naravno! Pazi! Trnoružica. Hladna juha! Hladan gulaš! Nemoj me udariti, molim te! Nema frke, Kroki. Nije se okomio na tebe. Pogledaj. A što je ovo? Nekakav muzej voštene figura? Može su mrtvi. Nije mrtav, diše. Znaš što? Mislim da su svi začarani. Hajde, Kroki. Previše čitaš koje kakve bajke. Očevidno je da ovdje svi spavaju. Spavate na poslu, a? Biće svašta kad za to sazna šef. Prestani se zafrkavati. Ovdje je nešto strašno naopako. Gledaj i ovo, Kroki. Sigurno su svi začarani točno istog trenutka. Znaš da se ne volim sporiti s tobom, ali ovi ljudi ovdje nedvojbeno spavaju. Jeste li zaboravili što je pristojnost? Hej, Kroki, zašto je ovdje vani tako mračno? U dvorcu ima više svjetla. Evo ti odgovora. Baš je oštro. Kao da je cijeli dvorac pretvoren u tamnicu. Pa ne znam što ih je uspavalo, ali mislim da je vrijeme da ih probudimo. Ali oni ne nije važno. Buđenje! Ajdemo vedro u novi dan! Buđenje! Idemo, gospodine pjesniče, završite stih! Bu! Možda su zaraženi rijetkim virusom koji izaziva akutu paralizu unutarnjeg uha koja se širi kroz lubanju i zahvaća prednji režanj mozga. Možda je sve samo čudno. Hoće li mi netko reći što se ovdje događa? Događa! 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 For 100 years this castle has been asleep, deep and fast. Not one change since we came by a few weeks past, few weeks past. Bianca the beauty knows what happened once upon a time. At Sleeping Beauty's birthday party she witnessed the dreadful crime. Uspavana ljepotica, Trnoružica, Recite nam gdje možemo naći. Ha? Tako je lijepa. Zar nije preljepa, Kroki? Još nikad nisam vidio ovakvu ljepotu. Pogledaj ovo, ubola se. Da? I mislim da znam kako. Predivna gospo,
molim vas, probudite se. To nije dovoljno da se probudi. Moramo naći tu vilu Bjanku. Dobro, gdje živi ta Bjanka? Živi duboko u šumi. Idemo, Kroki, nemamo što čekati. Nisi ni nešto zaboravio? Ovamo smo doletili, zar ne? Kako ćemo izaći? Što si naumio? Vidjet ćeš, samo me slijedi. Imaš baruta u svojoj torbi. Jojo, ovo mi se nimalo ne sviđa. Ne brini se. Ovo. Tako. Hajde, brzo. Ej! Nikad više. Kad mi sljedeći put predložiš... Slušaj, čuješ? Netko pjeva, pa što onda? Misliš da će me to smiriti nakon ovoga što sam doživio? Hajde, priđimo malo bliže da bolje čujemo. Vjekovima spavaš ti, jel istina il mit? Srce si mi ukrala i to ne želim skrit. I kažu svi da vještica zla dragu mi je začarala. Jel istina il mit je to? Ne, stvarno. Vidjeli smo je. U redu je, uhvatio sam je. Tko ste vi? Dopustite mi da se predstavim. Čekaj da siđem. Ja sam Jojo, najveći pustolom na svijetu od uvijek. A ja sam Doki, doktor Kroki, znanstvenik, filozof i... Da, drago mi je. Ali što ste rekli? Da ste vidjeli? Uistinu ste vidjeli Trnoružicu? Baš ovako kao što sada vidimo tebe. Je li tako, Kroki? Oči u oči. Malo prije smo došli iz dvorca iza ovog trnja. Juuu, a znači da je sve to istina i moje putovanje nije bilo usaludno. Kakvo putovanje? Ispričavam se, ja sam Kraljević Berto, iz Kraljevstva, on kraj ovih planina. Već godinama tražim ustavnu ljepoticu Trnoružicu. Još nitko nije znao reći postoji li uopće. Postoji, ali ima tu jedna kvaka. Cijeli dvorac je uklet. A samo vila Bjanka zna kako prekinuti kletvu. Onda naprijed k vili Bjanki. Brzo kao na krilima. Čekajte, pa ne znamo gdje je možemo naći. Na jezeru, u dubini šume zelene, bile peru dječje pelene. Idemo, za mnom. Ej, Jojo, zar on misli da je to poezija? Da, ali nemoj mu ništa reći, vjerojatno tek uči. Ako vila ovdje je u šumi gustoj, možda pomogne mojoj duši pustoj, se mi kaže da blizu je tren. Ej! Kad bi... Ne znamo gdje ćemo je naći. Misliš da je ono Bjanka? Više mi sliči na crnu udovicu. Pepito, vretence čudovišno, dođi. Nosi me na krilima svojim preko neba plava, da vidim da li u čudnom dvorcu tome sva čeljad još uvijek čvrsto spava. Idemo. Što je to? Samo neka stara sova. Nema ovdje ni traga od Bjanke, idemo. Ne, čekajte. Molim vas, to sam ja. Ja sam Bjanka.
Ili bolje rečeno, bila sam prije nego me Gorgona pretvorila u ovo. Budite ljubazni i pustite me van. Ključ visi tamo na zidu. Reci nam, Bjanka, što se u dvorcu dogodilo prije mnogo godina? Pa sve je to počelo odmah nakon Trnoružičina rođenja. Trebala sam biti dobra vila novorođene djevojčice. I svi koji nešto znače pozvani su na krštenje. Svi osim zle vile Gorgone. Kako dakle, svečanost je počela bez mene, je li tako? Niste me pozvali, niti mi poželjeli dobrodošlicu. Meni, najmoćnijoj čarobnici u zemlji. Pa, ovu ćemo nepravdu morati ispraviti, zar ne? Proklinjem te, Trnoružice, i objavljujem da ćeš se točno na svoj 17. rođendan ubosti navreteno i umrijeti. Što si ti poduzela? Sve što sam mogla. Nisam mogla poništiti kletvu u cijelini, ali sam smanjila njezinu moć. U mojoj je moći da oslabim ovu kletvu, pa nećeš morati umrijeti, nego samo usnuti. Međutim, kada se na 17. rođendan ubodeš, tvoj će san morati potrajati 100 godina. Žao mi je, dijete. To je najviše što mogu učiniti. I tako je djetešce naraslo i postalo djevojčica. A na posljedku i mlada žena. No bila je znatiželjno stvorenje. I naravno, na 17. rođendan pošla istraživati toranj dvorca, gdje ju je čekala zla Gorgona. A s njom su zaspali svi u dvorcu. Bjanka, učinila si što si mogla. Reci mi, kako se s nje može skinuti prokletstvo? Bojim se nikako. Osim, naravno... Osim ako? Nema nade, ne vrijedi. Ajde, Bjanka, vrijeme nam istječe, reci. Pa, može je osloboditi samo bezgranična ljubav nekog kraljevića. Bože, da sam barem kraljević. Ma što trebunjaš, Jojo? Imamo Kraljevića. Ovdje! Vi ste kraljević? Vaš sluga, draga gospo. Idemo natrag u dvorac. Čekajte malo, kraljeviću Bertolde, vi shvaćate da dobre namjere nisu dovoljne. Može pomoći samo iskrena ljubav. Čuj, on se u nju zatelebao do daske, kažem ti, zacopao se ko luđak. Ne mogu govoriti u ime Trnoružice, ali znam da je ona već godinama vladarica moga srca. Što sam vam rekao, zgrabilo ga do balčaka, ajmo sada. Da, ali mi molim vas, prvo dodajte moj rubac. Moj čarobni veo, moj stari prijatelj. Bravo. Hvala, gospodo. Pođimo. Čini mi se da smo pogrešno skrenuli. Nismo. Ovdje kraljević mora dokazati svoju hrabrost. Ako je njegova ljubav dovoljno velika, trnje će se ispred njega razmaknuti. Hoćeš reći da mora skočiti? Za Trnoružicu ja ću to učiniti. Ja osobno.
Ti si odvažan i vjeran prijatelj, Jojo. Ali to je moja dužnost i samo moja. Pridrži mi ovo. Uspio je, bravo, Uspio je. Bertolde, Bravo. bravo! No dobro, bilo je to ili on ili ja, no mladi zaslužuje šansu. Moje trnje! Gdje je? Što se dogodilo s mojim divnim remek dijelom? Čekaj! Vidjet ćete vi! Naprijed! Ostvarenju mojih snova bliži se čas. Ljepota Trnoružice općinit će nas. Pa nije vrijeme za poeziju. Požurimo se. Ne sviđa mi se ovo, Jojo. Prelako je. Opusti se, Kroki, ti se uvijek... Uvijek se brinem, zar ne? A što Da ćemo stignemo sada? na vrh, Kroki! Skači! A tako, mislila si da opet možeš skinuti moju kletvu s nje, je li, Bjanka? Da znaš, nećeš više. Pepito? Džiha! Što kaniš, lijepi kraljeviću? Ubiti me svojom lutnjom, a? Želiš grubu igru, žutopljunje ljubavniče? No dobro, dobit ćeš je. Ubij! Pepito, ubij! Vještice tako mračna i zla. Otići ćeš neobavljena posla. Ne uzrujavaj se, mali junače. Uvijek nas možeš udaviti stihovima. Dobro, Kroki, sad. Ne volim takve stvari. Ma što se to događa? Ne vidim! Brzo, u toranj. Sada je pravi čas. Čekajte. Pa požuri. To je to, Jojo. Sad je svemu kraj. Bar smo pokušali, Kroki, i sve za dobru stvar. Doći će drugo vretence, da grize, bode, nasiše se vaše krvi, da na izdisaju shvatite tko je ovdje prvi, da vas sve satre i smrvi. Dva bijedna šumska duha ne mogu poraziti veliku Gorgonu. Tvoja je ljepota nadmašila sve moje snove, Trnoružice. I ne mogu je opisati ni najveći pjesnici. No, jesi li već to obavio? Prvo sam joj kanio otpivati pjesmu. Pjevati pjesmu? Moraš je poljubiti. Kako misliš, na čelo? Ne! Možda u nos ili još bolje u obraz. Bože, pomozi! Što da nas uče ove kraljeviće u usta glupane? Bjanka, upozoravam te. Zakasnila si, Gorgona! Bertold, što čekaš? Ne, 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 ne! Ja. 哦 Oh.
Dar za tebe, Kroki. Jeste li dolje svi dobro? Da, nama je dobro, ali imamo vilu koja je tresnula. Gdje sam? No, ne osjećaš se najbolje, Gorgona. Ne brini, odmah ćemo to srediti. O ne! Pa čini mi se da je dobila što je zaslužila. Ej, gdje sam ja? Čini mi se da se u tornju događa nešto lijepo. Pitam se gdje je to naučio. Tko si ti? O, zove se Bertold, draga. Kraljević je... A ko su oni? Prijatelji, draga moja, spavala si jako dugo. Osjećam se kao... A kako dugo? Recimo, mnogo godina. Mnogo godina? To znači da sam... Tako lijepa i mila da nema muškarca koji ne bi pao pred tvoje noge i ponudio ti život za dodir tvojih usana i poljubio te tako... Da osjeti njihovu slast. No dobro, baš sam kanio to reći. Draga moja, probudila si se zahvaljujući hrabrosti ovog kraljevića. Hvala vam, Bila gospodine. mi je čast, gospo. Kaži mi, Bjanka, hoće li se ocu svidjeti kraljević koji se... Tebi sviđa? Ako vjeruje u ljubav na prvi pogled, sigurna sam da hoće. Jaja! Treba još jaja! Kasnimo! Jaja! Kasnimo! Donesi jaja! Jaja! Idemo! Jaja! Brzo! Kralj traži tortu! Amore! Najdraža, gdje je naša kći? Vrijeme je da reže tortu. Znaš ti nju, dragi moj. Sigurno je otišla nešto istraživati. Mila moja, gdje god da si dođi, vrijeme je da režeš svoju rođendansku tortu. Sretan rođendan, kraljevno! Hvala. Evo me odmah. Oče, imam još jednog gosta. Smijem ga pozvati na proslavu? Naravno, draga moja. Ali požuri, svi nas čekaju. Naša zadaća je gotova i sve je na svom mjestu. Put pod noge jer je ova priča završila. Simsala, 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 grim! Doviđenja! I svi su još dugo i sretno živjeli.